Općina Bistra morat će ponoviti natječaj za izvođača 12 milijuna kuna vrijednih radova na staroj školi u Poljanici, koja će nakon završetka istih postati Eko muzej Bistra i turistički centar općine. Na natječaj nam su se javila tri izvođača, od toga dva izvođača nisu zadovoljili, odnosno nisu imali kompletnu dokumentaciju, a ova jedna koja je zadovoljavala, znači sve uvjete, bila je 1 milijun kuna iznad procijenjene vrijednosti. Obnovom i revitalizacijom ove više od 100 godina stare zgrade steći će se uvjeti za uspostavu i osnivanje ustanove Eko muzej Bistra, koja će kontinuirano razvijati kulturne i turističke sadržaje i proizvode utemeljene na kulturnoj baštini. Kompletno renoviranje od krovišta, fasade, stolarije, kompletnih instalacija, strukturna pojačanja vis-a-vis potresa, to je isto bilo do projektiranje nakon ovog potresa petrinjskog i ovog zagrebačkog. Znači, uglavnom zgrada se stavlja kompletno će se renovirati i staviti u funkciju Eko muzeja. Općina Bistra ušla je u uži krug za postavljanje umjetne trave na igralište nogometnog kluba u sklopu nacionalnog programa Hrvatskog nogometnog saveza. Napravili smo praktički svu dokumentaciju, sve je predano za izdavanje građevinske dozvole. Imamo trenutno nekakvih prigovora od protupožaraca, od MUP-a, pa evo sad radimo na novelaciji te cijele dozvole da to prilagodimo i očekujemo tu dozvolu da se izda u kratkom vremenu. Vidjet ćemo hoćemo li ove godine stići krenuti sa građevinskim radovima. Vrijednost umjetne trave, njenog postavljanja i prijevoza je otprilike 2,5 milijuna kuna, što su troškovi koje će snositi HNS, dok će pripremne i ostale radove financirati sama općina Bistra.